Jedan je ponizan, jedan je čovjek koji nam je učinio proteklih mjesec dana životom iz bajke, a on je Zlatko Dalić. Zlatko Dalić, Ligo Paludi! Zahvalnosti da vam kažem šta ste nam večeras uradili. Mi smo u Rusiji igrali za sebe, igrali smo za svoje obitelji, igrali smo za vas, za cijelu Hrvatsku. Hrvate u Bosni i Hercegovini, za sve Hrvate u dijaspori i za naše branitelje, jer da nije bilo njih, ne bilo ni ove šahovnice. Prvaci svijeta, ali smo vice prvaci. Ali vi ste prepoznali da smo mi dali sve od sebe, da su dečki dali sve od sebe. Sve od sebe, a vi ste bili najbolji navijači na svijetu i hvala vam lijepo na ovakvom dočeku, na ovakvoj predstavi koju ste nam pokazali. Jer mi smo dali sve od sebe, a vi ste dali sve od sebe. Iznad svih, Hrvatska! Hvala vam, Zlatku Dalić!